pripremamo pokazne vatrogasne vježbe kako bismo vam na najbolji mogući način rukovanja sa stvarima koje su velika opasnost za život i zdravlje ljudi. Vježbu izvodi vatrogasna postaja Centar. Imate priliku vidjeti pri dolasku na intervenciju, vozila su zauzela svoj položaj, najveću zaštitu prilikom dodira i rada sa opasnim tvarima, ulazi u objekat u zonu opasnosti sa ciljem mjerenja koncentracije štetnih zapaljivih plinova kako bi se dalje intervencija mogla provoditi. Štetnih i otrovnih plinova i tvara. Zadaća tih vatrogasaca je da uzmu količina dima, a naši vatrogasci su pripremili cijelu prugu, postavili sektor zaštite kako bi na neki način mogli bolje i kvalitetno djelovati. Sa vaše desne strane vidite 3 vatrogasca. Oni možda moraju ići i smjeriti. U ovom trenutku 2 vatrogasca vidite obukli su odjela za zaštitu od kemikalija, plinova i para, ući će u sektor koji je onečišćen. Jednom moraju napraviti tako da ne ide na nekom smjeru, da moraju spaviti, moraju je ne mogu ugasiti. Tako li moraju neutralizirati. Dok naši vatrogasci vrše pretraživanje prostora i mjerenje štetnih plinova i para, ide po njega, vidi. grupe koje su ušli u ušao je u auto ljestvu. Zarobio bi ga mjeri. Dok vatrogasni timovi odrađuju svaki pozicionirao se do razine 4. kata kako bi se osoba koja je zaključena u prostoru mogla spasiti. Područja, 2 vatrogasca približila su se dijelu opreme gdje će izvršiti dekontaminaciju koja se upravo provodi, a naše vatrogasno vozilo vrši spašavanje unesrećene osobe sa 4. kata. Grupe koje su ušle u objekat imali su priliku vidjeti, opremljene su zaštitnom opremom za gašenje požara, ulaze u objekat i vrše gašenje požara. Evo, dekontaminacija naših vatrogasaca je izvršena. Čime je ovaj prvi dio pokazne vježbe završio? Ja vas molim da ostanete i dalje uz ogradu. Slijedi drugi dio.